Otok Mljet nalazi se u južno-dalmatinskoj otočnoj skupini, odvojen od poluotoka Pelješca Mljetskim kanalom. Smatra se najpošumljenijim i najzelenijim hrvatskim otokom, čiji je zapadni dio zaštićen kao prvi Jadranski nacionalni park, a istočni dio kao rezervat prirodnih rijetkosti. Posebnost nacionalnog parka Mljet su i dva slana jezera, te bogata kulturno-povijesna baština, od benediktinskog samostana iz 12. stoljeća, podmorske arheologije, pa sve do ranokršćanske bazilike, rimske palače i termi. Ovu čarobnu oazu i prirodni dragulj od prostranog plavetnila, pučine i otvorenog mora dijeli plitki 30 metara dugi tjesnac Solinski kanal. To je zapravo ulaz u veliko i malo jezero, fascinantan sustav slanih jezera, jedinstveni geološki i oceanografski fenomen u kršu. Na spoju otvorenog mora i ulaza u Solinski kanal nalazi se mjesto Soline. Ulaz u kanal izrazito je plitak, a strmine blagog pada pogodne za hlapljenje mora, te je prema predaji selo dobilo ime po skupljanju soli u vrijeme benediktinaca. Kanal i ulaz u Veliko jezero nekad je krasio kameni most, koji je nažalost sredinom 20. stoljeća srušila tadašnja vlast. Tu teče snažna morska struja koja zbog plime i oseke svakih 6 sati mijenja smjer. Taj prirodni fenomen iskoristili su benediktinci u 16. stoljeću te izgradili mlinicu. Veliko jezero na otoku Mljetu nastalo je potapanjem Krškog polja. U prošlosti je to bila Krška ponikva koja je jedno vrijeme u razdoblju od prije 10.000 godina vjerojatno bila slatkovodna, da bi se kasnije kroz sustav krških pukotina i uskim prolazom s otvorenog mora kroz kanal ispunila morem. Veliko jezero ima površinu 1,5 km2, a najveća dubina iznosi 46 metara. U čast osnivačima Nacionalnog parka Mljet, akademicima Cvitu Fiskoviću i Branimiru Gušiću, na pristaništu je podignut suhozid s njihovim portretima, djelo akademika Ivana Kožarića. Još jedan fenomen otoka Mljeta je otok u otoku. U srcu Nacionalnog parka usred Velikog jezera smjestio se slikoviti otočić Svete Marije s crkvom i benediktinskim samostanom, koji datiraju iz 12. stoljeća. Sa otočića pogled plijeni malo mjesto Babine kuće, na putu između Velikog i Malog jezera. Malo jezero je najuvučeniji dio sustava jezera, a s Velikim jezerom je povezan plitkim i uskim kanalom, kroz koji se također izmjenjuje morska voda pod utjecajem plime i oseke. Iznad kanala je izgrađen kameni most koji se naziva Mali most. Površina jezera iznosi 0,25 km2, a najveća mu je dubina 29 metara. Prvo i najstarije selo na području Nacionalnog parka je selo Goveđari. Krajem 18. stoljeća između mljetskih redovnika i obitelji Vičenca Basta i braće Milić regulirani su prava i obveze te je dozvoljeno naseljavanje, rad i davanja benediktincima. Tako 1793. nastaju Goveđari, naselje zemljoradnika i ribara. Današnji nautički raj, Polače, nalaze se u jednom od najvećih i najsigurnijih zaljeva naše obale. Datiraju još iz grčkog i ilirskog razdoblja, a smještene su na zidinama kasnoantičke palače po kojoj su i dobile ime. U naselju se danas može vidjeti mnoštvo građevina iz rimskog razdoblja, kao što su ostaci rimske vile rustike i termi, antički rezidencijalni kompleks, palača iz 5. stoljeća, starokršćanska crkva iz 5. stoljeća, kasnoantički kaštel na uzvisini iznad luke Polače. Nekad je Pomena, kao prirodno zaštićena uvala, služila mještanima sela Goveđari da tamo čuvaju svoje barke i ribarsku opremu. Vremenom se Pomena razvila, te je danas atraktivna turistička destinacija. Sklad iskonske ljepote netaknute prirode, kristalno čisto more, otok Mljet čine jedinstvenim i s pravom nosi titulu istinskog raja na zemlji.
Slavni svjetski istraživač i ronilac Jacques Cousteau smatrao je Mljetski akvatorij jednim od najintrigantnijih i najljepših ronilačkih lokacija svijeta. Uz bogatu floru i faunu, Mljetsko podmorje je izuzetno bogato i arheološkim nalazima.